Inicijativom Svjetske organizacije za zaštitu prirode na obalama rijeke Drave u Legradu održan je prvi dan Europske Amazone. Na ušću Mure u Dravu u malenom mjestu Legrad Svjetska organizacija za zaštitu prirode WWF održala je prvi dan Europske Amazone koji će se tradicionalno svake godine održavati 14. srpnja. Europska Amazona obuhvaća granični prostor između Mađarske i Hrvatske, točnije prostor kojim protječu Mura, Drava i Dunav. Područje ušća je ključni dio područja Mure, Drave i Dunava na kojem mi radimo već niz godina, više od 10 godina mogu slobodno reći, i WWF na tom području radi. Prvenstveno se bavio sa očuvanjem, znači zaštitom ovog područja kroz različite projekte i inicijative i rješavanjem ovih problematičnih stvari kao što je iskopavanje šljunka, iskopavanje sedimenta, regulacija vodotoka, što su sve u principu loši zahvati za prirodu. Prije godinu dana, znači u međuvremenu se i države, same odgovorne institucije pridružile našoj inicijativi o očuvanju i potpisana je ta jedna deklaracija da će se ići u očuvanje i prije godinu dana je na kraju UNESCO donio odluku da se ovo područje proglasi prekograničnim rezervatom biosfere Mura, Drava, Dunav na području Hrvatske i Mađarske. Su do sad samo Hrvatska i Mađarska predale tu aplikaciju. Ideja je znači da se i Austrija i Slovenija i Srbija predaju tu aplikaciju i onda da postane pentalateralni rezervat biosfere. I to se nadam se da će se desiti u sljedeće 2 do 3 godine, možda i prije, ovisi koliko države budu, jer države to moraju napraviti tu aplikaciju. Dakle, mi radimo znači, na tom području konstantno, naš posao definitivno još nije gotov. Ovo je prvi dan Europske Amazone, mi ovo područje inače zovemo Europska Amazona, zbog veličine i biološke raznolikosti i prirodnih vrijednosti koje ovo područje ima. Mi želimo da ovo postane nekakva praksa, znači da se svake godine slavi 14.7. dan Europske Amazone, možda ne samo na jednom mjestu, nego na svim područjima, znači u svim zemljama. Očuvanju ovog prekrasnog prirodnog područja znatno je pridonijela poznata lokalna udruga. ZEUS je važna organizacija jer je organizacija koja je nastala znači, tu lokalno, to su ljudi koji tu žive, ljudi koji znaju Dravu najbolje. Mislim, mi smo međunarodna organizacija, manje više živimo u Zagrebu, nama Drava u principu ne moramo nikad ni vidjeti više i ovo je nešto što je, znači ZEUS kao takav i sve ove lokalne organizacije su one koje stvarno žive tu rijeku i one su nam uvijek bile vrijedni partneri na terenu, neko na kog se uvijek možeš osloniti i naravno oni su organizirali proteste, niz protesta na ovom području i oni su nam ti koji nam dojavljuju kad se nešto stvarno ružno i dešava na rijeci. Dakle, njihova uloga je presudna u principu da bi mi točno znali šta se dešava i ko je glavni krivac u svemu tome i onda zajedno radimo na nekakvom rješavanju tih problema. Uz mnogobrojne domaće goste obilježavanju prvog dana Europske Amazone prisustvovali su i visoki mađarski dužnosnici. Svakako je važan dan da smo ovdje, mi dajemo potporu zaštite okoliša sa vladom Hrvatske, a ne dajemo potporu hidroelektranama na Dravi. I zbog toga smo došli da izjavimo da smo da kažemo da je jako važno zaštita okoliša i natura, a htjeli bismo sarađivati sa Hrvatskom i u Europskoj uniji. Znači sada kad je Hrvatska postala članica Europske unije, mislimo da imamo više mogućnosti da sarađujemo na zaštitu okoliša. Prirodne ljepote ostavile su dobar dojam na ministra zaštite okoliša Zoltana Ileša iz Mađarske. Super je, stvarno jako su dobro organizirali i nadamo se da ćemo imati više prilika za sarađivanje. Odlično je vrijeme, stvarno plaža ovdje je lijepa, tako da jako se dobro osjećamo ovdje. Zamjenik ministra za zaštitu okoliša i prirode Hrvoje Dokoza primio je povelju za očuvanje hrvatskih rijeka te rijeku potpisa hrvatskih građana koju je prikupila WWF. Zamjenik ministra nije krio oduševljenje ovim krajolikom te najavio i neke od planova. Evo, osjećam se fantastično, u ovoj prekrasnoj prirodi, zaista je lijepo. Ja sam naime prije 2 godine ovdje privatno bio i pokušao pronaći ovo mjesto sa svojom suprugom, evo danas sam opet ovdje, sjajno je i upravo vjerujemo da u 9. mjesecu da ćemo pokrenuti jedan turizam, jedan ekološki turizam koji će biti pokretač gospodarstva cijelog ovog kraja. Članice kluba Koprivice spremile su razne poslastice od koprive.
tu smo došli da se podružimo na ovom lijepom, prelijepom mjestu, baš i vrijeme nas je poslužilo i baš nam je lepo. A donijeli smo ova jela, odnosno kolače, slane i slatke s koprivama. Zanimljiv detalj oko vrata članica kluba zaštitni je znak iz radionice jedne od članica, gospođe Vesne. Ovo radim za naš klub, tako da smo prepoznatljive po ogrlicama, a inače radim ručni rad. Heklam, vezem. A kada vam ta ogrlica ima neko značenje? To je ogrlica, zelena boja koprive je i žuti je cvijet, to je kao znak proljeća nekoga, kad se koprive bude i kad su koprive najbolje za upotrebu za prehranu. A kako se danas osjećate? Jako lijepo, priroda je prekrasna i događaj je lijep i stvarno mi je lijepo ovdje. Udruga žena iz Podravske Selnice iznenadile su prisutne sa finim domaćim poslasticama, ali i pićem. Nudimo slane specijalitete, nudimo domaću orehnjaču, kolač sa domaćim džemom od višnje, krašuljci, samo ne kraševi nego selnički, evo. Pa medenjaci domaći punjeni sa domaćim pekmezom od šljive, domaće šapice, sve domaće, friško, svježe, ukusno. A hoćete li nam reći kako pripremate domaći višnjevac? Domaći višnjevac se priprema tako da se višnja opere, osuši, stavi se u staklenke, one od 2 litre, 2,5, one flaše velike, i onda se gore naspe šećer i stavi se na sunce. I koliko dugo na suncu mora stajati? Na suncu mora stajati oko 2 tjedna. I onda se ocijedi i stavi se rakija. Cijeli događaj okrunjen je velikim skokom u Dravu, a protekao je mirno pod budnim okom legradskog načelnika Ivana Sabolića. Legrad, zahvaljujući svojim prirodnim ljepotama i povijesnim znamenitostima, neće postati uspomena. Vrijednost malog mjesta i njegov značaj prepoznati su na državnoj, europskoj te na kraju i svjetskoj razini. Prvenstveno tu je WWF koji je organizator toga cijeloga skupa. Oni su to znači glavni organizator, mi smo njim pomogli sa onim kad njim treba. Došao je zamjenik ministra, gospodin Dokoza, došli su iz tog nivoa iz Mađarske, došao je jedan mađarski saborski zastupnik i došli su članovi WWF-a i drugih udruga koje se hoće danas prezentirati. U Legradu zajedno sa mađarskom općinom Rtiloš organizira se još jedan međunarodni tradicionalni događaj 28. srpnja te nekoliko zabavnih događaja za sve uzraste na rijeci Dravi. Već 28.7. prelaz na Mađarsku i u drugom mjesecu imamo i igre bez granica koje organizira ekološka udruga Legrad, to isto tu na Dravi. 19. prelaz u nizu, ide se na misu u Mađarsku, na našu Legradsku goru koju smo izgubili poslije Drugog svjetskog rata i 94. je otvoren taj prelaz i tradicionalno se sa brodom prolazi na misu i onda ide tu neko malo kulturno-umjetnički program i da se druže Mađari i Hrvati.